Dobar vam dan, draga djeco i dragi roditelji. Dobro nam došli u još jedan dječji kutić. Pozdravljamo vas iz vrtića Švarča. Sa mnom su Cvjetić i Bog. Cvjetić, može za početak jedan pozdrav u kameru. Jedan mah mah. Svi vas sada gledaju, cijela obitelj. Morate ih lijepo pozdraviti. Evo, pred nama se nalaze slikovnice, tako da vam nije teško pogoditi o čemu ćemo danas razgovarati. Mislim da sva djeca vole slikovnice. Sam u pravu? Evo, idemo po redu. Evo, prvo će mi reći ova djevojčica. Voliš li ti čitati slikovnice? Da. Imaš možda neku najdražu? Koju? Doktoricu Pliško. Doktoricu Pliško. Dobro. Ti voliš čitati? Da. Koja bi bila tvoja najdraža Star slikovnica? Wars. Star Wars. Dobro. O čemu se tu radi? Pucati. Nešto o pucanju? A jel se događa u svemiru ili negdje na zemlji? Gdje? U svemiru. U svemiru. Što ti kažeš na to? Na slikovnice voliš? Da. Imaš najdražu? Imam doktor Pliško. Isto doktorica Pliško. Znači curice vidim vole doktoricu Pliško. Kako je kod tebe? Jel ti čitaš puno slikovnica? Da. Koja ti je najbolja? Pehuljica. Kako? Pehuljica. Snjeguljica? Snjeguljica. Aha, to je ova koja je ispred tebe. Dobro. Kod tebe? Koja je tvoja najdraža slikovnica? Doki Pliško isto. Doktorica Pliško? Da. I crtić i slikovnica? Što da. Ti je bolje od toga dvoje? Crtić i ipak slikovnica. Ipak crtić, ali slikovnica je jako zabavna, ja mislim. E, da. Sada da vidimo što kažu dečki. Vole dečki čitati slikovnice? Da. Koje? Batman. Batman. Dečki su malo više ovako, vole te super junake, vidim. Star Wars, Batman. A ti? Koja je tvoja najbolja slikovnica? Ja nemam svoju najdražu. A jel ih voliš uopće čitati? Da. Jel ti to zabavno? Da. A jel možeš se sjetiti nekih koje su ti drage? Dobre, ne mora baš biti ono sad najbolja. Ali koja ti je ovako interesantna? Evo imaš tu pred sobom nešto. Što je to? Jel znaš koja je to slikovnica? Koja? O Juriću. O Juriću, jel ta dobra? Da. O čemu se tu radi, jel znaš? To se ovdje utrkivaju. A ko je taj Jurić? Munjeviti Jurić mislim da se zove. Ko je on? On je najbrži auto. Zvuči jako zanimljivo. Jel ti voliš čitati? Da. Što najviše voliš čitati? Hihne. Koga? Koju slikovnicu? Imaš neku najdražu? Koju? Autić. Isto ovaj Jurić, ha? A zašto Jurić? On je najbrži auto, zato? Da. Dobro, da vidimo što cure dalje kažu. Cure, volite vi čitati? Da. Koja je tvoja najbolja slikovnica? Doktorica Pliško. I tebi doktorica da. Pliško. A reci mi, koja je tajna doktorice Pliško? Zašto ju cure vole? Kada popravlja igračke koje ne rade. Znači, evo da ispričamo onoj djeci koja možda ne znaju za to još uvijek. Ona je jedna doktorica koja liječi igračke, je li tako? Da. Dobro, i kako to radi? Ima neke stvari u svojoj ambulanti, pa koje su igračke i bolesne, onda i pronađe neke stvari. A reci mi, sjećaš se možda kako se zove ona bilježnica u kojoj ona piše od čega boluju te igračke? Bilježnica Bubanica. Super. Je li kod tebe ista situacija, doktorica Pliško ili ti je neka druga najdraža? Doktorica Pliško. Ajde, moraš se malo nagrud napred jer se ne vidiš. Dođi bliže. A vi se malo ovako prema tamo. Vi se samo ispravite na naslonima da se on... Dobro. Evo, znači, je li kod tebe ista situacija, ista ti je najdraža doktorica Pliško ili imaš neku drugu? Doktorica Pliško. Iz kojeg razloga? Koja liječi sve. Jesi ti možda razmišljala da nekad bi htjela biti kad odrastaš kao doktorica Pliško? Da. Po čemu je ona posebna? Koja liječi sve igračke. Jel ti voliš isto doktoricu Pliško ili imaš neku drugu najdražu slikovnicu? Doktoricu Pliško. Svi vole doktoricu Pliško. Super. A ti? A ja ne volim doktoricu Pliško. Zašto ju ne voliš? Zato Ajdele Cvjetić. Je li to onako za cure baš, ili? Za cure. Dobro, ali voliš čitati slikovnice svejedno? Koja je tvoja najdraža slikovnica? Ona. Koja je ona? Ova tu? Ova. Ova. Što je to? Reci mi, o čemu se tu radi? Potraga za dubokim snom.
O čemu se radi u toj slikovnici? Ko je glavni junak? Šta traže taj junak? Ma ništa, samo tako se slikovnica. Samo se tako zove, dobro. I sada ćeš mi još ti reći, jel voliš čitati slikovnice? Da. A reci mi, imaš li neku najdražu? Da. Koju? Ovo tu, ovo. Aha, vile, evo, tako jedna curica koja voli vile. Tako imam kod kuće, ali je to od Laure koja danas nema. Aha, dobro, evo pozdravljamo Lauru koja danas nema. A reci mi, tko su to vile, što su vile, o čemu se tu radi, kakva su to stvorenja? To ništa ne rade, nego samo su neki recepti za vilinske kolače i nešto piše o vilama. Mm-hmm. Jesi ti isprobala neki od tih recepata možda s mamom? Nisam, sama sam čitala knjigu. Mm-hmm. Knjiga je znači zanimljiva za svaku preporuku, ha? Da. Dobro, sada ćemo malo o omiljenim likovima. Evo, mnogo vas je već spomenulo doktoricu Pliško. Onda o njoj nećemo, znamo da je ona doktorica koja liječi životinje, ima bilježnicu Bubanicu. Ima li netko nekog drugog najdražeg lika iz slikovnica? Da čujem. Snjeguljica? Da. A tko je ona? Reci ti, kako bi nekakvom djetetu koje nikad nije čulo za Snjeguljicu objasnila tko je ta djevojka? Princ. Pa nije ona princ, Snjeguljica. Tko je Snjeguljica? Je li ona princeza neka? Da. Uh-huh. Tako i imam princa. Da. Ima princa? Da. Zato ju voliš? Ti bi htjela isto imati princa kad narasteš. Uh-huh. Dobro, a reci mi, Snjeguljica, kakva je ona? Ima žutu harenu i ono crno na svoj hareni. Uh-huh. I kako izgleda? Kako ima kosu? Crno. Uh-huh. Je li lijepa? Da. A osim što je lijepa, kakva je po osobinama? Je li dobra ili zločesta? Dobra. Uh-huh, bravo. Cura, imate li, vi ste doktorica Pliško, ko ima još neki omiljeni lik koji nije doktorica Pliško, ja. Da čujem? Ja imam omiljeni lik koji se zove Bambi. Uh-huh. Tko je Bambi? Jedna životinjica koja živi u šumi sa svojom mamom. Uh-huh. Je li to tužna priča malo? Ne. Nije? Ne, ni. Uh-huh. Tebi? Što si htjela reći? Malo se nagmi napred da te vidimo. Imaš ti nekog omiljenog lika? Nemaš. Što si ti htjela reći? Meni je Bambi isto omiljena slikovnica. Uh-huh. I još meni... Jednom sam gledala crtić o Bambiju i taj crtić mi je tužan zato što mi je umrla mama. Mhm, je, imaš pravo. A sada da čujemo kako to kod vas izgleda taj ritual čitanja slikovnica. Čitate li puno slikovnice, da li je to svaki dan ili rijeđe i tko vam ih uglavnom čita? U kojoj situaciji? Je li to preko dana ili na večer prije spavanja? Tko ti najviše čita slikovnice doma? Mama. Mhm, a kada? Na večer prije spavanja ili u neko drugo doba? Spavanja. Uh-huh. Koliko često? Jer ideš svako večer spavati uz priču ili kad mama ima vremena nekad? Kad mama ima. Uh-huh. Ajde mi ti reci kako to kod tebe izgleda. Ja kod svoje kuće volim... Ko tebi čita najčešće? Meni čita mama. Uh-huh. Kada? Na večer prije spavanja. Na večer prije spavanja. Dobro. A kod tebe? Mama mi, kada mi čita prije spavanja, da mogu izaći zaspit, da ne idem kod mame. A čitate svaki dan, ili? Da. Uh-huh, bravo. A ti? Meni tata čita priče i to prije spavanja. Isto svaki dan, ili kad ga nagovoriš? Kad... Svaki dan kad nije na poslu, on ima poslu na malu. Bravo za tatu. Tko tebi najviše čita slikovnice, mama ili tata? Tata. Tata. Dobro. Prije spavanja isto? Da. Svaku večer? Da. Mhm. Bravo za tate. Tko tebe, mama ili tata? Ko je glavni čitač? Oni mi meni manje čitaju. Manje ti čitaju? Da. A kada ti čitaju, je li to prije spavanja ili u neko drugo doba? Pa nekad mi čitaju. A reci, je li bi ti volio da ti više čitaju? Da.
Ajde im poruči nešto onda. Mama i tata, morate mi čitati svaku večer prije spavanja. Jel? Hoćemo im tako reći. Bravo. Ko tebi čita najviše? Mama. Mama? Kada? Prije spavanja? Da. Onda voliš znači zaspati uz priču dobru. Onda se ljepše nekako utone u san i ljepše se sanja. Kako je kod tebe? Kod mene tata mi je jučer čitao knjigicu jednom i kad sam išla spavati onda sam zaspala kad mi je pročitao knjigicu jednom. Ko tebi čita? Mama, tata, baka, deda? Mama. Malo se samo nagni, dođi bliže ovako da te vidimo. A ostali se vi tamo naslonite da, jer se onda ona ne vidi. Koliko tebe znači čita? Mama, tata, baka? Deda. Mama. Mama isto. Isto prije spavanja? Da. Je li svaki dan ili kako? Po noći. Svaku večer prije spavanja. Dobro, kod tebe? Meni mama upali mašu pa ja odmah zaspim. Mm-hmm. Znači nema baš čitanja prije spavanja. A šta misliš, je li bi to bila dobra ideja? Moraš ih onda malo nagovoriti. Lijepo večeras, zamoliš mamu da ti pročita ili tatu neku priču, vrijedi. Kod tebe? Koliko tebe čita najviše? Mama ne možda čita, mama se ponese. A jel bi onda poručio nešto? Što bi joj poručio? Mama? Mama, da mi čita se. Mama, izdvoji malo vremena, 5 minuta dnevno i pročitaj mi ponekad slikovnicu, vrijedi. Evo, i reci mi ti, kako je kod tebe? Kad sam bila malo, tata mi je često pričao, a pa sam si ja jučer po noći čitala priču. Ti sad već sama čitaš? Sad si već velika, ha? Da, znam i mala i velika slova. Bravo, čita. Super. A recite mi, znate li vi kako se zove mjesto gdje se posuđuju knjige? Gdje idemo posuditi knjige? Knjižnica. Tko zna? Knjižnica. Bravo, knjižnica, to svi znate. I još imam jedno jako, jako važno pitanje, a to je kako se ponašamo prema knjigama kada ih posudimo iz knjižnice? Što moramo? Moramo pratiti karticu. Pratiti karticu da ih vratimo na vrijeme? Jel tako? Da ne zaboravimo pa stoje kod nas, to bi značilo da ih više nitko ne može posuditi. I što još je važno? I čuvati. Čuvati? Što znači čuvati? Na što moramo paziti? Da ih ne potergamo. A zašto je to važno? Da bi i druga djeca mogla nakon nas posuditi tu knjigu. Jel tako? Da. Jesi ti htjela još nešto reći? Što? Ja sam jednom bila u knjižnici sa tatom pa se odala knjiga na dokreću Priško, a to sam volala... Ajde sam malo, ajde se sjedni. Pa sam... Ajde ponovo sad ispričaj, što je bilo u knjižnici? Dokreća Priško, pa sam to čitala, a onda me tata rekao da neću više to, da ne mogu da ću sad on uzeti na vilu, a smijemo uzeti samo dvije knjige. Aha, a već si valjda pročitala pa je htio da nešto drugo čitaš. I da vidimo jel dečki tu znaju i cure kako se čuvaju knjige iz knjižnice, na što moramo paziti? Tako da ih čuvamo, da ih ne potrgamo, da mogu druga djeca listati. Dobro, a reci mi znači sad ako posudimo ovu knjigu i stanemo tu negdje na sredini, kako ćemo znati gdje smo stali? Jel smijemo ovako to bacati ili nekako drugačije? Lijepo staviti. Moramo staviti onu oznaku za knjige, jel tako? I samo ovako zaklopiti da se knjiga ne uništi. Moja tetka stane na nekome dijelu knjige i kad neku treba ići, onda se stavi neke papiriće svoje tamo gdje je stala u knjigu. I tako ju čuva, tako? Da, pa tako kad ide drugi put čitati da zna gdje je stala. Bravo. Evo, super ste mi sve ispričali. Drago mi je da volite čitati jer je to jako važno. Došli smo i do kraja i za kraj može jedan veliki pozdrav ponovo mami i tati tamo u kameru, baki i dedi svima. Bok!
U sklopu proslave rođendana grada Karlovca organiziran je niz sadržaja za sve ukuse i sve dobne skupine građana. Dio programa posvećen je tako najmlađim Karlovčanima, a prva radionica u organizaciji društva Naša djeca održana je u ponedjeljak kod glazbenog paviljona. Radionicu Igrajmo se zajedno posjetili su mališani iz dječjeg vrtića Banija, koji su uz ostale igre oslikavali pločnik promenade. Mi imamo za rođendan grad organizirane dvije radionice, danas u srijedu 10 sati i pozvali smo evo malo vrtićku djecu koju sada možemo skupiti u ove ljetne dane. Pa nastali smo se zapravo s njima igrati više nego, ja mislim da su dosta učili, ali pokušat ćemo ih nešto malo i naučiti. Evo danas oslikavamo logo grada Karlovca. Naime, cilj radionice osim igre i zabave jest naučiti djecu ponešto o povijesti njihova grada. Prva misao je bila da pokušamo neku djecu koja se šeću ovdje malo po gradu, da im nekako nastavimo približiti, dođiti slobodno tu k meni, dođi slobodno, evo. Da im malo probamo približiti, da i oni znaju zašto taj 13.7., zašto ti svi koncerti i zašto stalno nekakve proslave u ova dva tjedna. Pa evo, probat ćemo mi na ovaj način možda malo im, možda da zapamte i taj dan, već u toj dobi, da znaju zašto se sve to na taj način obilježava. Reci mi, zbog čega si ti danas došao ovdje? Zato jer će uskoro biti rođendan grada Karlovca. A što ti misliš zašto je taj dan važan za naš Karlovčane? Zašto je tebi važan? Pa zato jer je rođendan Karlovcu i onda Karlovac ima više godine i tako sve više i više. Uh-huh. I što danas radite ovdje? Pa igramo se. Zato što slavi Karlovac rođendan. A što bi ti kao dijete poželjala svom gradu za rođendan? Sreću. Sreću. Reci mi, kako si se danas zabavila ovdje u glazbenom paviljonu? Što ste sve radili? Pa preskakali smo uže i sa kredama smo crtali svoje ime. Je bilo zabavno? Da. Kako se zabavljaš ovdje danas u glazbenom paviljonu? Igram se, preskačem uže i crtam krede i ime svoje. A znaš li zašto je organiziran ovaj posjet vaš danas ovdje? Ne. Zato što Karlovac slavi rođendan, znaš li nam možda reći datum kada je to? Ne. Ne znam. Ko zna, cure? Ne. 13.7. Jel vam znači nešto taj datum, a? Da. Da. Što za vas znači taj dan kao za djecu? Što bi vi poželjali svom gradu za rođendan? Pa, sreću. Sljedeći tjedan radionice Igrajmo se zajedno sele na Trg Bana Jelačića, gdje će se održati 11. i 12. srpnja s početkom u 10 sati. Sva djeca su dobrodošla. Dosta! Nek mi ne! Bog djeco, evo nas u još jednoj emisiji Sportića. U ovoj emisiji radit ćemo brzinu, a s nama su mali vrtićanci koji će vam pokazati kako vježbaju u našem klubu. Pa evo, odmah ćemo krenuti sa prvim vježbama. Ajmo, stanite se po tri. Ovako, naprijed, može. Ovako. I ovim dečkama, cure, cure ovdje. Cure, cure. Cure, cure. Cure, cure. Ajmo, može tako. Može tako. Cure, jedan red, dečki, jedan red. Pusti mi. E, može, može ovako, e, može, može tako, može. Djevojčice od traga, vas tri, a vas tri naprijed. Evo ga, evo tako ćemo se rasporediti, može 3-3, odlično. Evo ovako, prva vježba. Aha, sad ovako. Prva vježba nam je cutting radimo. Ovako radite, kad trenerica da znak, brzo ćete mijenjati noge. Ovako, brzo mijenjati noge, kada da trenerica drugi znak, onda ćete morati strčati brzi sprint do čunja. Može? Da. Ajmo, pripremite, prvi znak radite na mjestu, izmjenu noga. Izmjenu noga, brzo, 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 izmjena, brzo, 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 brzo. Znači, ček, vi ne, nikad, ne, tu. I vi nazad. Odlično, ajmo sad, djevojčice. Imo, mijenje. Hop, idemo brzo naprijed, tako. Do čunja, ne morate ga dotaknuti, samo dođite do te crte i nazad. Ajmo, još, idemo, kreni sad, mijenje, brzo noge, mijenje, gore dolje, brzo. I gore, ajmo, tako. I nazad, i to. Ajmo. Znači, prije ovih vježbi dobro smo se jako zagrijali, kako ne bi došlo do nekakvih povreda, jer se radi jako velika brzina.
Odlično. E, sad ćemo skupiti noge, skupimo noge i sunožno idemo naprijed-nazad, naprijed-nazad, naprijed-nazad. Isto ko ovo, samo sad skupimo noge. Ajmo, pripremi, kreni sad. Idemo, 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 idemo. Ajmo, bravo. Ajmo, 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 radi, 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 radi. Odlično. Super. Ajmo sada isto, ali lijevo desno, lijevo desno, lijevo desno, ajmo lijevo desno noge. Idemo, kreni sad. Idemo, lijevo desno, lijevo desno, lijevo desno, lijevo desno, lijevo desno, lijevo desno, lijevo desno. Hop. Ajmo. Ajmo. Ajmo lijevo desno, lijevo desno, idemo. Ajmo lijevo desno, lijevo desno. Idemo. Trči, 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 trči. E, ali ajmo sad isto tako, ali sad ćete se stati u ove krugove. Lijevo, desno ćete raditi u krugove. Gle. Ali morate unutra stati, znači nema sada da nagazite na njega. Točno u krug. Tako, ajmo. Ajmo, lijevo, desno, lijevo, desno, u krug, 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 u krug. Ajmo, ajmo, radi. Gađe, gađe krug, gađe krug, ajmo. Znači preciznost imamo da točno pogodimo unutra. Ajmo, pripremi. Ajmo, krug. Idemo. Lijevo, desno, tako, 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 super. Ajmo, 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 gađe, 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 i brzo. I strči, i nazad. Bravo, ajmo još. E, ajmo ovo isto sada probat, malo ćemo približiti krugove, ali probat ćemo na jednu nogu. Znači, stat ćete na jednu nogu i jedna noga. Može? Ajmo. Idemo, kreni. 1, 2, pop, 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 pop. I, ajde, pogodi rupu tu, pogodi rupu, ajmo. I strčat, i strčat do čunja i strčat. Ajmo, na, idemo. Idemo, ajmo, kreni, sad. Idemo, nutra van, nutra van, ajmo. Idemo. Bravo, i strčat i nazad. Ajde, sad ćemo opet malo povećat. Sad imamo 4 kruga. Evo, 4. Sad idemo cijeli krug. Stanite se sada na ovaj donji. Tu. I sad idete u sva. Bam, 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 bam. I strčate. Može? Može. Ajmo, u donji stanite tu. Tu, ajde. Ajmo. Idemo. 1, 2, 3, 4. Trk! I trk. Ajmo. 1, 2, 3, 4. Trk. Ajmo. 1, 2, 3, 4. Trk. Trk. Dobra. Ok, a gledaj sada, sad ćemo ovo pokupiti. Sad, gledaj što ćemo sad napraviti. Sad na početku imamo vježbu. Naprijed ćemo raditi onaj cutting. Ovdje ćemo raditi 4 puta izmjene, bočne. I ovdje ćemo isto raditi. Ovdje ćemo raditi naprijed. Tako je. Znači ovako, ovdje radimo cutting. Ba, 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 kad trenerica da znak, hop. Onda tu imamo 4 komada, 1, 2, 3, 4. Ovdje idemo naprijed nazad, 1, 2, 3, 4. I strčat tu do tu i uzad zid nazad. Znači ovdje imamo bočno, ovdje imamo naprijed nazad. Ajmo, pripremi. 3, 4, sad. Ajmo, radi, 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 radi. Idemo. Idemo, naprijed, idemo. 1, 2, 3, izbroja, 3, 4, gore i nazad. Ajmo, ali brzo. Ali moramo jako brzo to raditi. Ne možemo polako, moramo jako brzo. Ajmo. 3, 4, sad. Idemo, 1, 2, 3, 4. Idemo, hop. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bravo. Gore i strčat i nazad. Ajmo. Kreni. 3, 4, sad. Ajmo. Mijenje, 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 mijenje. Ajmo. I još jedna. Radi, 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 radi. Bravo. Odlično. Ajde pokupite sad ove kolute.
to ne. Dobro, ajmo sad isto tak se stanite u vrstu. Ajmo, po troje. Evo ovako, ovo je čunj 1. Ovo je čunj 1, ovo je čunj 2, ovo je čunj 3, ovo je čunj 4. Stanite se ovako, ne, stanite se isto po troje. Isto kako smo bili. Dečki naprijed. Tako. Ovako, cure iza. Ajmo. Evo ovako. Sada vi trčite na čunj. Jel možete zapamtiti? Ovo je broj 1, broj 2, broj 3, broj 4. Kad kažem broj 4, trčite do 4. Dobro, kad dođete tamo, ja kažem sljedeći broj. 2, 3, 4, do tog čunja trčite. Može? Ajmo probati. Ne treba čunj dotaknuti, samo trčite do tu. Znači, ovaj koji je tu, 3, trčite do 3. 2, na 2, 3, hop, 3, onda ostaneš opet. Može? Ajmo. Da, ali po čunjem, ajmo. 2, 4, 3, i dolje, na 3. Ajmo, na 3, gdje je 3? Tu, i staneš tu. Ajmo, 1, na 1. Na 4, gore, ajmo na 4, gore. Na 2, tu je 2. Na 3. Dobro, i vrati nazad. Ali držite se svoje vrste, svako ima svoju prugu. Alo, cure, gledaj, svako ima svoju prugu, svako trči u svojim kockama, može? E, ajmo ovako, da vam bude lakše, kad dođete, kad kažem broj 3, onda radite niski skip. 3. I sad čekaš dok ne kažem sljedeći broj. 2. Onda može, može? Ajmo. 4. Gore, ajmo. I radi skip. Skip. 2. Tu. 3. Radi. 1. Radi. 4. Bravo, cure. Drži svoju prugu, drugu svoju prugu. 3. Di je tri. Radi. Jan. Bravo. Ajmo dečki ponoviti sada. Ajmo, pripremi. Kreni. Sad. Jan. Na mjestu radi. Da. Ajmo, na tri. Na dva radi. Četiri. Ajmo na četiri. Bra. Ja. Teo, možeš rad? Ajde, skip. Može, bravo. Ajmo sad, cure. Ajmo sad se bočno stati. Sad se ovako bočno stanite i radite isto na boču. Isto tako bočno. Znači, ovo da vam. Da, ajmo. Tri. Imamo tri. Na tri. Hop, dva. Četiri. Četiri, slušajte. Jan. Brzo, noga do noge. Tri. Dva. Četiri. Tri. Jan. Op, bravo. Ajmo, dečki. Morate paziti da je svaku svoju prugu. Ajmo, pripremi. Ajmo, na dva. Četiri. Idemo, ajmo, na četiri. Ajmo, tri. Ajde. Ajmo, radi. Ajmo, na tri, idemo, tri. Ajmo, brzo. Dva. Četiri. Ajde. Ja. Bravo. Odlično. Evo, i to bi bilo sve u ovoj emisiji. Do sljedeće emisije. Vidimo se i pozdrav svima. Bok!